Danas se bavimo esejom. Danas ćete naučiti što je to esej kao vrsta teksta i kakav sve može biti. Analizirat ćete jedan esej i iz njega izdvojiti obilježje raspravljačkog izlaganja i strukture općenito. Za početak, kojom biste se vrstom teksta najradije izrazili o nekoj aktualnoj temi? Imate više ponuđenih opcija, a vi odaberite jednu. Vaš odabir vjerojatno će ovisiti o samoj temi, o kontekstu, o tome koliko ste zainteresirani za nju, koliko ste motivirani i koliko biste vremena htjeli posvetiti. Ali svim ovim tekstovnim oblicima može se izraziti mišljenje i svi oni mogu imati obilježje raspravljačkog izlaganja. Idemo sada provjeriti definicije nekih od ovih vrsta tekstova. Povežite pojmove lijevo s njihovim opisima desno. Na primjer, članak ili post na društvenim medijima brza je i informativna reakcija na kakav aktualan problem. Rješenje je B1. Dalje možete nastaviti sami. Rješavajući ovaj zadatak, vjerojatno ste vidjeli da su ove tekstne vrste srodne. Možda je to razlog zašto se niste mogli odlučiti za pojedine opise. Razmislite, možemo li obilježja eseja prepoznati u ostalim vrstama teksta navedenim u tablici? Vjerojatno ste potvrdno odgovorili na prethodno pitanje i ustvrdili da se neka obilježja eseja mogu prepoznati u bilo kojem od ovih tekstualnih oblika. Recimo, kolumnist može svoju novinsku rubriku iskoristiti tako što će u njoj napisati esej, ili tekst koji ima izrazito esejistička obilježja. Komentar ili članak mogu poprimiti formu eseja također, ali ne moraju. Da se nadovežemo na tekstove iz tablice i vratimo se našem izboru tekstova s prvog slajda. Dakle, sve ove vrste tekstova mogu imati neka obilježja eseja i neke elemente raspravljačkog izlaganja, poput dokazivanja i prosuđivanja, iznošenja argumenata i protuargumenata, teza i tvrdnji, ali ne moraju nužno. Recimo, članak, osobito stručni i znanstveno-popularni, može imati i obilježja ekspozicijskog izlaganja, odnosno ne mora biti raspravljački strukturiran kao esej. Post na društvenim mrežama ili komentar mogu biti jako kratki ili imati obilježja drugih vrsta tekstova. Esej također može biti objavljen na blogu ili u kolumni, ali blogovi i kolumne mogu sadržavati i druge vrste tekstova. Pravi eseji čak nisu ni uobičajeni u tim formama. Tako da sve te vrste, koliko god imale sličnosti s esejom i koliko god ponekad imale raspravljačka obilježja, nisu isto što i esej u smislu vrste teksta. Obilježje eseja kao tekstne vrste istražit ćete sami čitanjem i analizom jednog Matoševa eseja. Na prvoj poveznici možete pronaći samo taj esej, a na lektire.škole.hr možete ga pronaći i u elektroničkoj knjizi. Pa ako više volite čitati u EPUB formatu ili PDF-u, odite na ovu drugu poveznicu. Sad kad ste pročitali esej, analizirajte ga prema smjernicama koje vidite na zaslonu. Izdvojite osnovnu tezu, tvrdnje kojima ju podupire i zaključke koje Matoš iznosi na kraju. Odgovorite u vaše bilježnice i na ova pitanja i smjernice. Uz ova pitanja za analizu svakako izrazite i svoje mišljenje o eseju, odnosno o temi umjetnosti i nacionalizma koju Matoš obrađuje. Navedite s čim se slažete, a svakako argumentirajte vaše odgovore. Pauzirajte video, naravno, razmislite, analizirajte, pa se vratite prezentaciji da biste provjerili svoje odgovore. Idemo sada provjeriti kako ste odgovorili. U uvodnom dijelu Matoš zapravo više puta ističe osnovnu tezu i to na različite načine. Izdvojio sam ova dva citata, a vi ste mogli bilo koji od njih. Svaki je ispravan, samo je u ovome drugome osnovna teza vrlo izravno iznesena.
Svaka prava umjetnost je nacionalna. Eto, već od uvoda nema dileme o čemu Matoš govori i što će dokazivati u cijelom eseju. Mogli ste pronaći više stilskih figura koje Matoš koristi da bi zorno obrazložio svoje ideje, a ja sam ovdje izdvojio usporedbe koje su inače vrlo uobičajene u esejima. Naravno, kod Matoša te su usporedbe vrlo slikovite i vrlo uvjerljive. Matoš svoje teze potkrepljuje primjerima različitih umjetnika, na primjer glazbenika Chopina, naših kipara Meštrovića i Frangeža, ali posebno ističe pisce jer književnost i poeziju smatra najnacionalnijim umjetnostima. Od pisaca ističe Šekspira, Goethea, Dantea i brojne druge, no posebno se zadržao na piscu koji je dosta utjecao i na samog Matoša, a to je Edgar Allan Poe. Premda Poe po mnogo čemu nije bio tipičan Amerikanac i premda se bunio protiv brojnih vrijednosti Amerike onoga vremena, poput utilitarizma, pozitivizma i sličnoga, i premda nije bio popularan u svoje vrijeme, za Matoša je najameričkiji pisac po svojem individualizmu, po originalnosti, po osjećaju za bizarnost i sličnome. Eto, to je samo jedan primjer uspješnog Matoševa argumenta i primjer u prilog osnovnoj tezi. On nabraja pisce i umjetnike različitih nacionalnosti i dokazuje po čemu ih upravo oni utjelovljuju. Neke Matoševe stavove koje iznosi u ovom eseju možemo izdvojiti kao tipično modernističke. Recimo, Matoš više puta ističe važnost individualizma, što se u kontekstu nacionalnoga čini kontradiktornim. Recimo, kod Mažuranića i u Hrvatskom narodnom preporodu, nacionalizam se osjećao u želji za afirmiranjem kolektiva, za isticanjem jedinstva naroda i zajednice. No prema Matošu, pravi genij jedino može biti u pojedincu, a taj pojedinac često nije priznat, često je izopćen iz zajednice koje pripada, što je tipično modernistički pogled na položaj izuzetnih pojedinaca u društvu. No oni i takvi, nepriznati i odbačeni, svejedno su najbolji predstavnici i zastupnici svoje zajednice, jer jedino takvi pojedinci i mogu biti veliki umjetnici. U skladu s tim negativnim pogledom na kolektiv i s propagiranjem umjetničke slobode, Matoš kritizira i one pjesnike koji se ograničavaju samo na domoljubni izraz. To što je netko nacionalan pjesnik ne znači da mora stvarati samo domoljubna djela. Pravi umjetnik treba stvarati što god mu padne na pamet, a ne si ograničavati stvaralaštvo nacionalnim temama. Nacionalno je samo jedna od tema, a nikako ne i jedina tema. Na kraju, Matoš se posebno osvrće na stanje u hrvatskoj kulturi i ističe da je imperativ za hrvatske umjetnike da budu patriotski orijentirani, jer je u to vrijeme u Austro-Ugarskoj bila ugrožena sama opstojnost Hrvatske države i hrvatskog jezika. Iz Matoševa teksta možete i sami vidjeti kako napisati dobar esej. Matoš u svom eseju ključnu tezu ponavlja više puta na različite načine, tako da je čitatelj nikad ne gubi iz vida. Uvjerljivim argumentima i primjerima on tu tezu potvrđuje, a stilskim figurama zorno ju dočarava. Kompozicija eseja također takva da slijed izlaganja drži čitateljevu pozornost i navodi ga do završnih zaključaka. Dakle, iz ovog eseja može se jako dobro vidjeti kako izgleda dobro napisani esej. Esej tipično ima trodjelnu strukturu, a ona je vidljiva i u Matoševu eseju. Na slajdu možete vidjeti tipična obilježja uvoda, središnjeg i završnog dijela eseja, a iz analize na prethodnim slajdovima jasno je koji dijelovi eseja pripadaju kojem dijelu i koja im je svrha. Slobodno pauzirajte video i u miru proučite kako treba izgledati struktura uzornog eseja. Sada probajte ustanoviti što bi u Matoševu eseju bilo objektivno, a što subjektivno. Tu su vam opet poveznice na slajdu, za slučaj da ste zaboravili. Kao i uvijek, svoje odgovore možete provjeriti. Ukratko, subjektivno je obilježje teksta to što on iznosi svoje osobne stavove, a objektivno to što svoje iskaze potkrepljuje dokazima. Sve je to tipično za ovu vrstu eseja,
za esej kao diskurzivni književni oblik, koja se i definira kao književno-znanstvena vrsta zato što ima obilježja književnoga, ali i znanstvenoga izlaganja. Esej je raspravljački tekst, odnosno tekst raspravljačkog izlaganja, a ovdje možete vidjeti na primjerima iz Matoševa eseja koja su to obilježja raspravljačkog izlaganja. Prosuđivanje, iznošenje tvrdnji i teza, iznošenje dokaza, argumenata i protuargumenata, kao i zaključaka, sve to sadrži Matošev esej, a uz to sve su te misli i ideje logički povezane. Idemo dakle definirati esej kao vrstu teksta. Na francuskom esej doslovno znači ogled ili pokušaj, a to ima veze sa samim esejom kao vrstom. Naime, pojedini autori esejom se okušavaju o pojedinim temama, oni skromno rečeno pokušavaju nešto reći o određenoj temi. U značenju riječi ogled oni daju kraći prikaz ili komentar nekog dijela, događaja ili teme. Dakle, esej je raspravljački tekst, a može pripadati različitim područjima. Tako se po svojim obilježjima razlikuju eseji u književnosti, u znanosti, u obrazovanju i u publicistici. Esej može obrađivati raznovrsne teme, no po svojim jezičnim i strukturnim obilježjima, po duljini i ostalim elementima, pojedini eseji mogu se jako puno razlikovati, ovisno o području kojemu pripadaju. Ipak, samo se putem konkretne analize i interpretacije može zaključiti koji funkcionalni stil prevladava u pojedinom eseju. Dakle, svakako treba imati u vidu da se esej kao književno-znanstvena vrsta razlikuje od eseja kao općenite vrste teksta. Premda počeci eseja kao vrste teksta potječu upravo iz područja književnosti, esej kao vrsta teksta zapravo je širi pojam i obuhvaća više različitih tipova teksta. Za razliku od ostalih tipova eseja, u eseju kao diskurzivnom književnom obliku tipično je izraženiji osobni stil, slobodnija je struktura i kompozicija, te je obično češća uporaba stilskih figura. Esejistička i raspravljačka obilježja teksta mogu biti sastavnim dijelom i drugih književnih vrsta, a to osobito dolazi do izraza u modernističkom romanu. Recimo, radili ste na lekcijama iz književnosti da se esejistički, odnosno filozofski elementi u romanu Zločin i kazna Fjodora Dostojevskoga navode kao modernističko obilježje tog romana, koji inače pripada realizmu. A u nekim modernističkim romanima taj eseistički diskurs može biti toliko dominantan da se onda nekad ti romani označavaju kao romani eseji, kao na primjer predivni roman Vladana Desnice Proljeća Ivana Galeba. Bili smo rekli da je esej kao vrsta teksta i začet u području književnosti, odnosno kao književno-znanstvena vrsta. Idemo sada nešto reći o tim samim počecima eseja. Probajte sami istražiti tko je prvi koristio riječ esej u ovom značenju i tko mu je kao vrsti teksta dao temeljna obilježja. Pauzirajte video i pronađite na mrežnim stranicama tko je začetnik esejističke proze. Može vam poslužiti čak i hrvatska Wikipedija. Eto, ako ste gotovi, možemo sada provjeriti zajedno. Začetnik je, naravno, francuski pisac Michel de Montaigne, koji je kao tipičan renesansni čovjek humanističke naobrazbe promišljao u svojim esejima o najrazličitijim pitanjima života, a na temelju svojeg iskustva, lektire i obrazovanja. Eseji su mu objavljeni u istoimenoj knjizi iz 1580. godine, a kasnija su izdanja nadopunjavana novim esejima. Montaigne je postavio osnove eseja koje su slijedili svi ostali evropski pisci kasnije. Što biste rekli? U kojim biste situacijama mogli primijeniti znanja o eseju iz današnje video lekcije? Sasvim moguće da ste naveli više različitih trenutaka, možda vezanim uz karijeru, ali vjerujem većinom uz samo školovanje. Tako će vam i sada poznavanje eseja kao vrste teksta neposredno biti korisni u školi, odnosno na maturi, jer morat ćete pisati školski esej.
Preko školskog eseja u nastavi hrvatskog jezika provjerava se i vaše znanje i vaša vještina pisanja. No svakako trebate imati na umu da je školski esej drugačiji od eseja kao književno-znanstvene vrste. To za vas konkretno znači da je u školskom eseju preporučljivo izbjegavati slobodno nizanje asocijacija na temu, pretjerano korištenje stilskih figura i prenesenog značenja, kao i ostalih jezičnih obilježja književno-umjetničkog stila. Možete malo, ali bolje izbjegavati. Držite se zadanih smjernica, držite se neke osnovne sheme u pisanju školskog eseja za koju znate da prolazi i nećete loše proći. O školskom eseju, njegovim vrstama i kako ga napisati više će biti riječi u budućim lekcijama koje za vas pripremaju kolege. Na ovom slajdu možete pogledati neke osnovne značajke i vrste školskog eseja, a više u nekim budućim video lekcijama. Za kraj, idemo još jednom ponoviti ključne stvari iz današnje video lekcije. Postoji više različitih vrsta eseja, ovisno o području i svrsi, i teme eseja mogu biti raznovrsne, no sve eseje obilježava raspravljačko izlaganje, pa zato i kažemo da je to raspravljački tekst. Utemeljitelj eseja kao književno-znanstvene vrste bio je francuski renesansni pisac Michel de Montaigne, no s vremenom se značenje riječi proširilo i na raspravljačke tekstove iz područja znanosti i publicistike, a i u obrazovanju jedan je od tipičnih oblika provjere znanja i sposobnosti pisanja. Vidjeli smo i kako je Matušev esej primjer izuzetno dobro napisanog eseja književno-umjetničkog stila pisanja. Uspješnost svojega rada danas provjerite prikazanom listom za samoprocjenu. Navedenim tvrdnjama priključite odgovor da ili ne i sami procijenite trebate li na nečemu još poraditi. Za samostalan rad možete analizirati još neke eseje, recimo iz Montaigneove knjige eseja, a možete i analizirati eseistička i raspravljačka obilježja u romanu Zločin i kazna koji ste nedavno pročitali. Svoja znanja možete usustaviti vlastitim grafičkim organizatorom, a kao pripremu za lekcije o pisanju školskog eseja možete provjeriti primjere eseja na aplikaciji Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja u centru mature. To je to za danas, vidimo se opet uskoro. Pozdrav!